tisuća korisnika takvih kredita kojima bi rate mogla rasti i nekoliko tisuća kuna godišnje. Što po vama se tu može očekivati? Možemo očekivati, nažalost, ponavljanje scenarija iz krize koja je počela 2008. godine, a to je da će oni koji imaju najmanje, koji su zapravo najsiromašniji i u najtežem uvijek pregovaračkom položaju sa bankama, pa dobivaju najlošije kreditne uvjete, najviše i platiti cijenu ponovno ove krize. Dakle, govorimo o tome da oni građani koji zbog niskih prihoda i zbog niskog dohotka ili nesigurnih radnih mjesta, primjerice ugovora na određeno i tako dalje, nemaju poziciju ili banke ne odobravaju ugovore sa fiksnom kamatnom stopom, ili čak i ako im odobre, oni to nisu sposobni platiti jer su ti krediti inicijalno nešto skuplji. Dakle, oni će sada zapravo platiti cijenu ove inflacije, cijenu ove krize, zato što se ponovno išlo zapravo nekakvim kao prokušanim od prije putem dizanja kamatnih stopa da bi se zapravo zaustavila inflacija. Pri tome se gubi iz vida da ova inflacija nije ista kao ona inflacija iz 70-ih i 80-ih i da je upogonjena potpuno drugačijim zapravo faktorima koje imamo i na tržištu i koje imamo u okruženju, a prije svega u Europi govorimo o nevjerojatnom rastu cijene energenata, isto tako o nevjerojatno visokim ekstra profitima koje energetske kompanije u toj krizi zarađuju, ali govorimo i u Hrvatskoj primjerice o nekretninskom zapravo bumu i rastu cijena nekretnina koje sigurno isto tako imaju određeni utjecaj na inflaciju, o tome se vrlo malo